Odlično. Ovo je, ma ovo Njanke nije Macolenijev teatar u gradu. Vidite vi šta ovdje svega ima. I što nam Marica napravila isto tako i ovu narodnu nošnju našu, jel? I to trebamo spomenuti. Eto na. Sad neka Božo i Marta nek se ode malo. A sad ćemo vidjeti šta još ima u ovoj sad ćemo vidjeti. A vidite pametnih glava, sve jedna pametnija od druge. Malo da kažemo da smo malo počeli raditi kad je bio naš dan škole za Svetoga Juru, pa smo evo doveli Juru, njegovu obitelj i nas da predstavimo malo njegov rad. Evo, to je to. A ove glave i ovo sve također može se primijeniti u nastavi povijesti. Kao što znamo, već smo razradili iz ovoga kompleta 3 nastave jedinice koje se mogu koristiti najbolje u nastavi povijesti. A ostalo pružamo na ruke od nastavnika da svoju kreativnost dokažu što više i bolje. Kape koje ovdje imamo datiraju daleko u našu povijest. Idemo od prve, kapa Japoda, iličkog plemena koje su nosile žene. Ja mislim da bi mnogo žene volile i možda ovakvu kapu da će dobro teško. Sad mislite danas. Zatim imamo kapu sa freske, sa crkve Srinjske. Tu su novac, rimski, znači isto datira jako daleko. Zatim imamo jednu kapu koja ima oši vrh, sva je puna veza, to je šibenska kapa i takav jedni primjerak je u Etnografskom muzeju u Beču. Zatim imamo jednu malu kapu koja je možda poznata ovdje na cijelom našem području, ali ona proteže se kroz cijeli Jadran, naročito oko Otoza. Ja sam je napravila jer je nose moji prvičani. I imamo današnju kapu, malo poznati, poznati čak puno, koja je tu u našim krajevima, mislim, cijelom šibenskom kraju, u okružju zadnjih 100 godina. Od radione smo napravili. To je bilo ukratko o ovim svim kapama, a povestica zašto je krenula možda od ove kape, to su rese, cijeli krug, dok danas imamo vrlo male rese, kratke, zatim špic koji se nalazi unutra cijele kape s unutra strane i tijeme, razumljivo da ne žuljam, jer ovaj metalni dio je dosta težak za glavu. Sve današnje kape su rađene od filca. Prije su bile ručno izrađen filc, a danas je industrijski filc. I kape su bile najprije crvene, a danas evo imamo šibenske naravno. Ja ne znam šta je ovo, ali bi možda neko mora reći. Šta je to? Pa onda pričite malo tako dobro da nam objasnite. Nama kućanima što baš ne znam. Evo, mogu uzeti. Jedna stara izreka kaže tko smo ako zaboravimo naše pretke. Stoga smo ja, moja malenko Stana Odovičić i moj kolega Jure Dizarević odlučili ne zaboraviti, već biti ponosni na svoje pretke. Stoga smo napravili jedan serijal emisija pod nazivom Glasovi Šibenika. To su 4 emisije koje prate kazivanja kazivačica kojima je izrada šibenske kape obilježila život. Mislim da ne treba previše govoriti o svemu ovome, ostaje vam samo da poslušate i ovo će vam otkriti tajnu naših predaka i zato smo tako ponosni na šibensku kapu. A ko je ovo napravila? Ja sam napravila. Vi? Da, drago me. A zašto? Ja sam sudjelovala u tome na način da taj motiv sa šibenske kape se prenese u digitalni oblik, da se može koristiti kao ukras na različitim materijalima. Jedna od prvih primjena je na tome DVD-u. Ma nešto sam vas htjela pitat. A pitate dok smo još ovdje, jer ko zna ne možemo biti zapravo. Evo poklon ruke, drago mi je puno. Ma jer vi znate ko je napisao pismo
pjesmu našu, Kaparicu. Vi znate to? Oni mali Nikolić, Taroša, oni iz Ovdje. Nikolić, Teša u Ameriku, vidan, ono. Zna ja njegov. A znaš da je bijan, on se ne Znam, kako ne. Evo ja sam predstavila, samo 3 kiste. Ajde, da mi sam dao. Dakle, Šjorvinko Nikolić, šibenski pjesnik, u knjizi Opjevani grad, pjesma Kaparica. Pod mojom ponistrom na banku sidi kuma Marija. Kape crjene radi, kruda zaradi. Sidi i muči, uvijek ista, bome nikad starija. Rano zoron rani, kasno u noć liga, kafu nikad ne pije. Negodma kapešlije. Radi već prije nego misec sađa zbriga. Igla nježina kroz aštriku lipa crjena skrleta provlači žice okonca, crne kao lonca. I poprstin niče kapa smerli, ka veleta. Eto toliko. Da, ja ne moram danas govoriti o književini, ali sad ću morat preći. Ovako, ova kutija sadrži, dakle, i ovu pjesmu koja se može koristiti u nastavi s hrvatskog jezika, bilo u osnovnoj ili srednjoj školi, po načelu zavičajnosti, dakle, dozvoljeno je u propisani nastavni plan i program hrvatskog jezika uvrstiti neku pjesmu koja pripada zavičaju. Nikolićeva pjesma je upravo to, jer govori o šibenskoj kapi. I na temelju te pjesme učenici, bilo srednje ili osnovne škole, mogu proučavati gradivo dijalekta, dakle, ili unutar predmetna korelacija može biti, dakle, kad se uči o pjesmama, dakle, vrste lirskih pjesama, recimo, pojedini, dakle, korelacija između nastave hrvatskog jezika, dakle, i vrsti pjesme, tipu pjesme i dijalektalna pjesma se, dakle, može učiti, i u višim razredima. Još sam htjela reći da mi se čak čini da je ova pjesma dobra za strukovne srednje škole, na primjer za obrtničke, jer spominje neke vrste tekstila, izradu. Koje škrinju napravi? A gdje je taj meštar? Evo ga, tu je. Pa tako, nemojte biti previše skromni. Jer ste napravili krasnu stvar, a ona je tako se tu uklopila da sam ih zaboravio predstaviti, jer mi stalno vadimo, a zaboravili smo iz čega vadimo. Najvažnije je ambalaža. A šta ti pripadaš? Da. Čega je napraviti? A kao baš tebe teško je jedan pivi, jedna sve drži. A vodu. Tapecirano. Da, tapecirano i sve. Nema toliko filozofije, evo 15 dana radnik i napraviti. Da. Od kakve robe? Od kakve robe? Kakve robe? A ovo je ova isto filc, što kažu da se kada danas radi. A ovo je korak možda unutra, ali prvo. Ariša. Boravi. I ovo se Adesso dalle palle. Neka, ne treba. Ako je namjerno... Ajde. Čekaj da se potpuno suglasio. Čekaj, sad ti tu stani. Pogledaj, ja, ona kao, daje neki kontrast. Ajde, Kate, dođi. Hvala.